pisao i danas Branimir Glavaš da sjedi u zatvoru, a oni su na slobodi. Taj isti Tomislav Karamarko koji je Branimira Glavaša, znači, progonio, po nalogu Ive Sanadera je bio od 1992. godine svoju političku obavještajnu karijeru je započeo kao šef kabineta Josipa Manolića. Zatim je bio šef Stipe Mesića, kabineta predsjednika Sabora, pa je 2000. bio voditelj izbornog stožera Stipe Mesića. Zašto želim reći? Zato što je nakon toga postao savjetnik predsjednika za nacionalnu sigurnost ministra Stipe Mesića. Sad vas ja pitam, osoba koja je 10 godina bila uz Josipa Manolića, uz Stipe Mesića, da li je on desno biračko tijelo, da li je on desnica Hrvatskoj? Nije. Da li je Tomislav Karamarko osoba koja je progonila branitelja Domovinskog rata, generala Hrvatske vojske Branimira Glavaša, da je on desnica? Nije. Sve je to lažna desnica koja udba Hrvatskom vlada, svi koji smetaju, oni se odstranjuju, kao Branimir Glavaš, kao Ante Gotovina, kao Markač, svi časni branitelji koji su danas po zatvoru, i stvara se jedna slika onih udbaša koji vladaju svim medijskim prostorom, financijama, vladom Republike Hrvatske. Jel mi možete reći samo tri rečenice zbog čega ste protiv poreza na nekretnine? Autohtona Hrvatska stranka prava je protiv poreza na nekretnine jer hrvatski građani su opljačkani. Hrvatski preko poreza na nekretnine dodatno se žele oporezivati hrvatski građani i dodatno ova vlast želi opljačkati to posiromašenog hrvatskog građana. A istodobno ne oporezuje banke, ne oporezuje ove korporacije koje nas pljačkaju od tipa Hrvatski Telekom i ovih jačih korporacija, znači oni njih ne oporezuju. Idu opet na onaj sloj koji je već opljačkan, koji više ne može živjeti.